Ako se osjećaš nezadovoljan i nesretan, vjerovatno nedostaje nešto bitno u tvojem svakodnevnom životu. Na kraju ću ti pokazati jedan jednostavan trik koji će ti pomoći da uvedeš ove navike u svoj život i krenem prema srećnijem i uspješnijem izdanju sebe. Ja sam autor kanala Snaga uma i danas ću ti predstaviti 5 navika za sreću. Prva navika je izgradnja pozitivnog mentaliteta. To znači da moraš svaki dan namjerno birati šta misliš i kako reagujete na nepredvidive situacije. Na primjer, umjesto da se žališ na loše vrijeme, možeš se fokusirati na dobrim stvarima koje ti to vrijeme donosi, kao što je kiša koja navlaži zemlju i omogućava rast biljaka. Druga navika je postizanje ciljeva. Postavljanje ciljeva je bitan korak prema sreći jer ti daje smisao i cilj. Moramo postaviti ciljeve koji su realni i postizljivi, ali i dovoljno kompleksni da nas potaknu na rast i razvoj. Na primjer, ako si student, tvoj cilj može biti da završiš semestar sa odličnim ocjenama, ili ako si poslovni čovjek, tvoj cilj može biti da povećaš prodaju u tvrtki. Treća navika je praksa zahvalnosti. Zahvalnost je osjećaj koji nam pomaže da cijenimo ono što imamo i da budemo zadovoljni sa svime što nam se događa u životu. Na primjer, svaki dan možeš napisati 3 stvari za koje si zahvalan, kao što su dobro zdravlje, podrška prijatelja ili sigurnost u porodici. Četvrta navika je briga o fizikom i mentalnom zdravlju. Zdravlje je temelj sreće i uspješnosti. Moramo se brinuti o svom tijelu i duhu, uzimati dovoljno vremena za odmor i rekreaciju, kao i prakticirati i stres smanjujuće aktivnosti kao što su meditacija ili joga. Peta navika je izgradnja jakih odnosa sa drugima. Odnosi sa drugima su bitni za našu sreću i uspješnost. Moramo graditi relatione sa ljudima koji nas podržavaju i potiču na rast i razvoj. Na primjer, možeš pridružiti se nekoj lokalnoj zajednici ili klubu koji dijeli tvoje interese i vrijednosti. Na kraju ću ti pokazati jedan jednostavan trik koji će ti pomoći da uvedeš ove navike u svoj život. Trik se zove 5 minutnih navika. Svaki dan, samo 5 minuta, posvetit ćeš jednoj od ovih navika. Na primjer, 5 minuta svaki dan možeš pratiti zahvalnost, ili 5 minuta svaki dan možeš pratiti pozitivne afirmacije. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče.